Poštovani i dragi gosti, naši prijatelji i svi dobri ljudi, želim vam dobar dan. Pozdravljam vas od srca u ovom novom lijepom prostoru. Onako se reče, puno mi je srce iz razloga što je do ovoga dovela jedna ljudska solidarnost, jedan sklad i dogovor lokalne zajednice i svih ljudi koji su u tome sudjelovali. Prije svega želim se zahvaliti našim umirovljenicima koji su nam prepustili ovaj prekrasni prostor. Da se razumijemo, mi smo ušli u gotovo novo, sjajno i čisto, a samo smo stavili svoju opremu i naše igračke i sve što nam bude trebalo. Želim da se i dalje naša općina u tom smjeru razvija, da svi zajedno radimo na tome da svu našu djecu možemo smjestiti i da svi i djelatnici i roditelji i djeca svi budemo u skladu i ljubavi i u miru živjeli i radili. Evo, hvala Jasmini na uvodnim riječima. Evo, ja ću se isto zahvaliti svima vama na dolasku. Zahvalio bih se također prije svega ravnateljici i njezinoj stručnoj ekipi iz dječjeg vrtića Matulji, isto tako i Sonji i svima iz udruge umirovljenika i starih osoba općine Matulji, zato jer evo, već je poznato da je nakon upisa koji su bili, znači krajem petog mjeseca, odnosno u šestom mjesecu su se otvarali sve te prijave, odnosno zahtjev za dječji vrtić, vidjelo se da je ogromno povećanje od skoro 40% u odnosu na lanjsku godinu za upis u dječji vrtić Matulji. I onda smo vrlo brzo donijeli odluku i reagirali na način da ovaj prostor koji je do sad koristila udruga umirovljenika i starijih osoba općine Matulji prenamijenimo u ono što je nužno potrebnije i ono što su se oni sami složili, znači za djecu iz općine Matulji. Tako da smo evo zajedničkim snagama stvarno u neću rekordnom roku, ali jako brzo napravili sve, pronašli izvođače koji su preuredili ovaj prostor za standarde za dječji vrtić i evo početkom tjedna smo dobili i rješenje, odnosno dozvolu nakon tehničkog prijema da je znači prostor zadovoljava sve uvjete za djecu i ona bi trebala kroz nekoliko dana početi dolaziti u ovaj vrtić. Evo, sutra bi trebala krenuti u ovaj vrtić, još je bi malo zahtjevnije zato jer zapravo je, će se napraviti jedna rošada, znači trenutno u školi u Rukavcu postoji jedna vrtićka i jedna jaslička skupina, napravit će se jedna rošada tako da će dve vrtićke skupine djelovati ovdje, znači ukupno 2x20 djece maksimalno, dok će se znači tamo preurediti, odnosno preuredila se jedna prostorija tako da budu dve jasličke skupine u školi u Rukavcu. I kažem, sa ovim povećanjem kapaciteta i sa suradnjom sa obrtima za čuvanje i privatnim vrtićima, mislim da smo riješili sve one upise osim onih koji su zbog godina nisu upali. To me u prilog govori da smo čak, mislim da je preko 35 zahtjeva za sufinanciranje smo u prethodnom razlogu odobrili za te druge znači obrte za čuvanje, odnosno privatne vrtiće, jer smo krajem prošle godine donijeli odluku da se izjednačava stupanje sufinanciranja, znači za djecu koja idu u državni vrtić, odnosno u dječji vrtić Matulji i djecu koja idu znači alternativno u obrte za čuvanje, odnosno u privatne vrtiće. Tako da mislim da evo, svi su sa strane struke pohvalili ovaj prostor, mislim da je on stvarno jako lijep i mislim da će se tu djeca osjećati jako ugodno i nadam se da ćemo i sljedeće takve probleme, nazovemo ih slatke brige, dok drugi imaju probleme sa manjkom djeca i školaraca, mi imamo, ajmo reći, slatke brige sa brojem novorođenih i broje obitelji koje su doselile u općinu Matulji, rješavati na ovaj ili sličan način, te da ćemo u budućnosti probati naravno još povećati te kapacitete i omogućiti da svako dijete s područja općine Matulji ima mogućnost na ovaj ili na onaj način sudjelovanja, odnosno pristupa predškolskom odjelu, odnosno dječjem vrtiću. Ako imate koje pitanje... Ovako, koliko je uloženo u prenamjenu prostora? Pa u prenamjenu je uloženo oko 500.000 kuna da bi se sve ti građevinski radovi izveli, još nešto je uloženo sa strane dječjeg vrtića Matulji u stanje u opremu koju ovdje vidite. I koliko će djeca ovdje boraviti, odnosno koliko skupina?
Uloženo je još, želim reći, 180.000 kuna u opremu, u didaktu i nešto što smo još stavili na vanjski prostor. Ovdje će boraviti oko 30 djece trenutno, zato što kompletno jednu vrtičku skupinu selimo i 10 nove djece ćemo primiti, dijete s poteškoćama, iz razloga što je dok se čekalo da se ovo pripremi i otvori, neki dio te djece se smjestio ili su donijeli neke druge odluke. Očekujemo u idućem upisnom roku da ćemo uspjeti svu našu djecu smjestiti u koje prelaze iz jasličkog u vrtičke programe i da će biti onda dovoljno mjesta i po ostalim objektima za sve djecu, svu djecu koja trebaju jaslički ili vrtički program. Evo još samo jedna informacija, koliko je djece onda na kraju ostalo neupisano na vašem području? Gledajte, neupisano, mislim, nemamo podatak koliko ih je ostalo neopisano, jer imamo podatak koji su još smješteni. Znači, ako je 55 djece jasličke dobi ostalo, ajmo reći, ispod crte, ako ih je 35 do 37 smješteno u obrt, oni su praktički imaju svoj smještaj. I 12 djece koje smo ovdje u Rukavac gore ćemo primiti, to bi otprilike bilo to. Ne bih rekla da ih je neopisano. Istina je da sva djeca koja su trenutno u obrtima, pogotovo jasličke dobi, imaju, roditelji će ponovo proći naš upisni proces i tada ćemo zapravo vidjeti kakva će biti situacija. Znači, oni, svi ti koji su dobili za sufinanciranje, to je jedan most, jedno privremeno rješenje da ljudi imaju gdje smjestiti djecu.